Moje su pjesme moji snovi. Prozori duše i ništa više. U mojim pjesmama ja postojim i dok ih čitam i dok ih pišem. Ovako u stihovima svoje pjesme opisuje književnik Zoran Grumić iz Prnjavora. Zakašnjela mladost, malo drugi i više ja, ljubi pjesnika i volim te više svake minute. Iz ove četiri knjige pjesama čitani su stihovi u doboju i toni ljubavni, jer je ljubav, kaže, njegova vječna inspiracija. Voljeti je ništa, biti voljen je nešto, a voljeti i biti voljen je sve. Ne mislim da je voljeti ništa, ja naprotiv dijelim to da je voljeti jedan fenomenalan osjećaj i upravo prateći to nalazim inspiraciju za poeziju koju pišem. I ona je zaista odraz tog mog unutrašnjeg stanja. A kao što rekoh, napišem još nešto i ono da prati nekako moj život i ono što se događa. A na moju veliku radost imao sam tu sreću da sam 2016. godine dobio sina i onda nekako kako on je stasavao, onda su nastale neke pjesme. On je sad već drugi razred osnovne škole i došli smo i do neke prve ljubavi, tako da opet je u pitanju ljubav, ali inspiracije ima, samo je treba tu naći, ona je tu među nama. Smatra da je njegova najbolja pjesma Volim te više svake minute, po kojoj je zbirka koju je objavio prošle godine i nosi naziv. Inspirisana je pjesmom Santa Maria della Salute Laze Kostića. O ljubavnoj poeziji Zorana Grumića kolege imaju samo riječi hvale. Ljubavna, da ljubavnija ne može biti. Svojstvena na njemu, onako kako jest. Nije Zoran tip čovjeka koji ne zna da voli, koji ne zna da piše, koji ne zna da poštuje. On je upravo suprotno i sve te svoje vrline koje su mnogo puta i osuđivane od nas običnih ljudi jer ne razumijemo njegova ponašanja, nismo mi takvi, ali smo prijemčivi i u želji da takva ponašanja i mi ostvarimo. Znači, sve on to zna napisati na svojstven način i objaviti u obliku zbirke, u obliku knjige, u obliku oca duše svoje. Grumić inače u svom domu u Prnjavoru organizuje i susrete pjesnika iz Srpske i regiona. Sljedeći će biti održani 8. juna. Pjesnički susreti koji on zaista ne košta uopšte malo, košta to mnogo, ali on tako toliko voli pjesme, toliko voli druženje da mu nije ni trenutka, ni žao, ni vremena koji treba zaista da pokloni to vrijeme, da se pripremi za organizovanje takvog društva i druženja, a ujedno i da se družimo, pjevamo, igramo uz pjesmu, uz pjevanje, uz stihovanje, recitovanje, čitanje pjesama, zaista nesvakidašnji, bar moj doživljaj. Zoran Grumić počeo je da piše poeziju 1999. godine. Do sada je objavio 10 zbirki pjesama.